Uvaženi gosti iz inozemstva koje će najaviti i predstaviti predsjednik Saveza. Upravo bih predsjedniku Saveza prepustio uvodnu riječ, nakon čega će vam profesor dr. Primorac reći malo više o ovom hrvatskom modelu prevencije iznenadne smrti, a koji je upravo objavljen u uvaženom međunarodnom magazinu. Predsjedniče, izvolite. Evo, dragi prijatelji, ponosan sam što Hrvatski nogometni savez djeluje i što ima takve ljude, takve profesore, takve doktore i drago mi je da mogu biti dio tog tima. Prije svega pozdravio bi u Sjevernoj Americi magistra Tanju Sofrenović, profesora Johannesa Brahmana u Njemačkoj i ono što je najgore, a što je život moja sućut obitelji, Oršuš. Znate da je nogometni klub Otok imao smrtni slučaj i nadam se da svi u svijetu, i ovaj projekt ćemo prezentirati i UEFA i FIFA idući tjedan, možda iza UEFA-inog kongresa 20. u Montreux u Švicarskoj. Zahvalit se još jednom na mrkotupnom radu. Najavljivali smo dugo ovoga i nadam se da ćemo pogađati u ona srca koja imaju dosta problema i da ćemo pomoći roditeljima da što bude manje tragedije na terenima. Vidjeli smo i u španjolskom prvenstvu, u engleskom prvenstvu, na svim velikim ligama petica ima tih problema i nadam se da ćemo završiti ovaj projekt na dobrobit svih nas. Hvala još jednom. Hvala predsjedniku Šukeru na uvodu. Sada bih zamolio profesora doktora Primorca za početak da nas spoji sa kolegama iz inozemstva koji će nam se priključiti putem videokonferencijskog sustava, a potom ćete i prezentirati sami model objavljen u međunarodnom časopisu. Izvolite. Sve su mjere takve da mogu bez maske. Hvala lijepo. Ako vas mogu zamoliti da spojite sa gospođom magistrom Sofrenović iz Sjedinjenih Američkih Država i profesorom Brahmanom. Profesor Brahman, hi, how are you doing? Good to see you, Ryan. How are you, Professor? All is well, thank you. Hi, Tanja, all is well? All is well, good afternoon. Great. So it's a wonderful opportunity to have you all and we are very proud to what we have done recently. And indeed, I would like to thank you for outstanding contribution. So why should we don't start with Invite and everything that we are having collaboration with Seth Catherine, Croatian Football Federation. So Tanja, please take the floor. Thank you so much. Well, first I wanna thank Dr. Primorac and to the Croatian Football Federation for inviting Invite to say a few words on this wonderful collaboration. As you can see, it's very exciting to see a new research adding to the knowledge around sudden cardiac death, which causes millions of fatalities worldwide every year. Genetic testing that laboratory service providers like Invite offer can help identify people and families with hereditary predisposition to these types of cardiac events. Invite is very proud to be part of this team and to offer our genetic testing capabilities to St. Catherine Hospital on this ongoing project that has already led to publication. We really look forward to a time when genetic testing is accessible and affordable for everyone so tragedies like this can be avoided. And really, thank you to Dr. Primorac for leading this project. Thank you so much. Thank you indeed. Great pleasure and best regards to all friends from Invite. So I would like to introduce you to Professor Johannes Brahmann, the leading cardiologist from the Germany. And I'm sure that somebody like you who was creating many different paths in the field of the cardiology appreciate what we have done. So Johannes, please take the floor. Yes, thank you, Dragan. I also wanted to thank you, of course, for taking the leadership in this project, but also the Croatian Football Association and by the leadership of its president, Davor Šuker, and we had the opportunity to meet also before. This is really
great project that we started 2 years ago and has now brought already this very important information. Also the collaboration with St. Catherine Hospitals, one of the leading hospitals, not only in Croatia, but in the Central Europe, and our collaboration with the University of Split School of Medicine, where we have established very strong ties between Bavaria and Germany, and the Croatian nation has been very, very important facets of this development. As mentioned, sudden cardiac death is a huge problem. For me as a cardiologist, as someone who has worked for more than 40 years in the area of cardiac arrhythmias, it's still a shocking event when somebody out of nowhere is struck with a sudden dysarrhythmia of the heart that leads to cessation of cardiac activity and immediate death. It is in Germany alone the equivalent of one big airplane crashing every day that people die from. And even this time and day of the COVID-19 pandemic and the unfortunate fatalities associated with it, we must have to keep in mind that sudden cardiac death remains one of the leading causes of death in the virtually all Western and industrialized and advanced societies. And we have with this project the opportunity to better identify those at risk. I think this is really the key question, who is at risk? Because once you are struck by ventricular fibrillation, the arrhythmia underlying the sudden cardiac death, there are only 3 to 5 minutes for resuscitation before you succumb to the disease. So the vast majority of those who die, die without appropriate help. And it is our job, our destination, our task as physicians to do the best to identify them early. And this study has used, with the help of this excellent genetic testing word about, to identify genes that may be involved and that are key factors in high risk populations, in maybe families that have already experienced a sudden cardiac death among one of the members. This could have been a brother, an uncle, it could be the grandfather or the great grandmother. And we now will be able better, and this is a project that has kind of taken off to start this, that we will be better able to do the analysis of this. And I think it's this introduction of precision medicine to this important area. We know precision medicine, it has been something that has been put to the oncologist in the past. Precision medicine is now also coming to cardiology. And to me, a cardiologist with all his heart, it is an important new area that we're entering. And I congratulate the team that has been working on this and was very proud to be part of the team that we have achieved this important part of our study. I'm sure that we will have many more studies to come. So I think sudden cardiac death is not an invisible enemy anymore. In the future, we may be much better able to help those who are affected by it. And it can be at any age. It's not a disease of the elderly only, but it's something that can be a professional football player, as in our paper. It can be somebody who is a wealthy, always conscious person. It can be a poor laborer. Doesn't matter. It strikes everyone. And we can do better now than we could do in the past. Thank you so much. I really appreciate your help and support. And indeed, we'll be in touch. Thank you so much, Professor Brahman. Sad ćemo se ukratko osvrnuti rezultate i našega cijelog koncepta. Vi možete pokušati PowerPoint moju prezentaciju staviti. Ja bih na početku se želio zahvaliti gospodinu Davoru Šukeru, predsjedniku Hrvatskog Novog Saveza, na njegovom vizionarstvu, jer kad je projekt pokrenut prije 2 godine, on imao jako puno nepoznanica i zapravo kad ste lideri u nekom području, uvijek imate puno glavobolje. Hvala Davore na potpori i svim prijateljima iz Hrvatskog nogometnog saveza, svim liječnicima iz zdravstvene komisije Hrvatskog nogometnog saveza koji su danas tu i naravno svim liječnicima klubskim i svim onima koji su participirali da ovaj projekt bude uspješan. S nama je danas i skupina autora koja je participirala u radu koji je objavljen Journal Frontiers Medicine i uz doktoricu Odak
Perića, doktoricu Čatić, s nama je danas docentica Šikić, koju najtoplije pozdravljam, docent Radeljić. Kolega Manola je u bolnici, nije mogao doći, ima svoje obveze. S nama je dekan Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Osijeku, profesor Mirat, kojeg najtoplije pozdravljam. Hvala vam lijepo na vašem dolasku. I naravno, s druge strane su kolege koje prate iz Sjedinjenih Američkih Država i iz Njemačke. Pitanje, možete sljedeći. Pitanje koje se uvijek nameće je naravno što ova skupina ljudi koju vidite, jedna divna skupina ljudi interdisciplinarnosti koji pokrivaju područja kirurgije, ortopedije, abdominalne kirurgije, kardiologije, traumatologije, radiologije, kliničke farmakologije, kakav svoj doprinos mogu napraviti da bi dali prepoznatljivost ne samo hrvatskom sportu, hrvatskom nogometu, nego kao da bi dali konkretni i direktni impakt na zdravlje igrača i svih onih koji u ovom trenutku, rekao bi, na najbolji mogući način ovise o uslugama koje mi imamo. Možete sljedeći dijapozitiv. Ponosan sam što je Hrvatska nogometna reprezentacija pod skrbi specijalne bolnice Svete Katarine, zapravo kroz to jedno partnerstvo sve ove godine postiže sjajne rezultate, uvijek radimo iskorak i oni zapravo na poseban način predstavljaju ponos Hrvatske države. Što ja vidim, ovo ne funkcionira, tako da... Aha, je li? Dobro. Možete vi, lakše nam je to, lakše nam je tako. Upravo na početku je predsjednik izjavio sućut, ja se pridržavam obitelji Oršuš Dejana iz Međumurja, iz nogometnog kluba Otok, i kao da je bila neka simbolika i povezanost između onoga što smo napravili prije 2 godine kad je s nama bio članovi obitelji Pamić, koji su imali isto tako tragediju u obitelji. I zapravo svima nama je potrebno razumjeti ovaj cjeloviti model prevencije iznenadne srčane smrti, jer niti jedno područje medicine samo po sebi nije dostatno da može razumjeti sve procese. Možemo dalje. Procjena je, i ovo je zapravo jedan podatak koji većinu predstavnika medija, bez obzira ovo predavanje držano u Americi, Njemačkoj i negdje drugdje, koji kad pronađu podatak da je u svijetu godišnje više od 5 miliona slučajeva iznenadne srčane smrti. To je zapravo apsolutno jedan fascinantan podatak koji nas sve stavlja u poziciju da se dobro moramo razmisliti koliko skrbimo u našem zdravlju, koliko činimo preventivne preglede i da li činimo sve što je potrebno. Molim sljedeći dijapozitiv. S druge strane, kolege iz Sjedinjenih Američkih Država upozoravaju da 350 tisuća američkih građana doživi zastoj srca, a iznimno mali broj njih preživi. I ako pogledate glavne razloge koji se događaju i povezuju, to su ishemijske bolesti srca, ali isto tako određene strukturne nenormalnosti srca, poremećaj srčanog ritma i tako dalje. Možete dalje? Ono što je zabrinjavajuće i što ističe većina kardiologa je da 45% osoba koje dožive iznenadnu srčanu smrt je 4 tjedna prije toga bila na pregledu kod liječnika, uglavnom zbog nekih drugih tegoba. Iznimno značajan podatak. Molim dalje. A New England Journal of Medicine, dakle jedan od najutjecajnijih svjetskih znanstvenih časopisa, vrlo jasno, ja neću ulaziti u detalje, danas nije pitanje medicinskog predavanja, ovdje imamo i kardiologije koje su duboko dublje u tome, ali ono što mene kao genetičara uvijek fascinira da govorimo o 40% svih slučaja koji nisu dijagnosticirani čak nakon obdukcije jer nemaju neku strukturalnu malformaciju ili nešto što možemo povezati. 40%. I to je New England Journal of Medicine. Molim sljedeći dijapozitiv. Njihova preporuka je vrlo jasna. Jedini način da odgovorimo na neka od tih pitanja koja su neodgovorena je da uključimo što više testiranja na razini molekularnoj, da uključimo testiranje gena koji su nam poznati, da kroz velike studije uključimo one gene koji nisu poznati, da uključimo takozvani multi-omics approach gdje ćemo gledati proteine, gene, glikane, metaboliku, epigenomiku i sve ono što je potrebno da dođemo do pravih spoznaja. Možemo dalje. Mlada osoba koja se bavi sportom, iznimno važan podatak, 3,7 do 4
1,5 puta veći rizik za iznenadnu srčanu smrt od osobe uzrasta istog koja se ne bavi sportom. Molimo dalje. I naravno, ako pogledate ove brojeve, svi mi pomislimo da se to događa nekom drugom. Da li ste znali 2406 smrtnih slučajeva na terenima košarkaškim, nogometnim u periodu 1980. do 2011. godine? Stravičan podatak. Od toga 842 sportaša su imala kardiovaskularnu etiologiju. Možemo dalje. I ono što je zapravo zabrinjavajuće kad sam pogledao ove rezultate, ako pogledamo The National College Athletic Association, odnosi su negdje 1 naprema 8000, 1 naprema 5000 ako se radi o košarkašima i povezanosti sa iznenadnom srčanom smrti. Molim dalje. Međutim, ono što me fasciniralo, kolege su mi poslali neposredno pred dolazak iz Amerike, zadnju studiju u periodu 2 godine, gdje je od 179 slučajeva povezani sa iznenadnim zastojem srca ili smrću, njih je 74 preživjelo, ali je 105 mladih osoba u dobi, oni koji su na koleđu, doživjeli u periodu od 2 godine, što je iznimno uznemirilo američke kardiologe koji su krenuli nakon toga jednom drugom smjeru. Molim dalje. I naravno, ovo je sada medicina, o hipertrofijski kardiomiopatija i niz drugih stvari koji su povezani, koji mi razumijemo kao aritmije, niz tih stanja je bilo povezano kod ovih mladih ljudi koji su preminuli unutar 2 godine. Molim dalje. Ovo su scene koje vidimo i, nažalost, nakon kojih se određeni vremenski period bavimo sa iznenadnom srčanom smrti. Ono što mi želimo da je ovakvih situacija što manje i da možemo točno usmjeriti osobe koje imaju određeni rizik prema sustavnim pregledima u standardne kardiološke preglede, da napravimo jednu nadogradnju. Ova konkretna nadogradnja do sad još nije viđena u literaturi, ona analizira 294 različita gena koji su povezani sa stanjima koji dovode do iznenadne srčane smrti i ponosan sam što ovaj model, kao što ste čuli profesora Brakmana i kolegicu Sufrenović, ide iz Hrvatske. I Hrvatski nogometni savez u ovom trenutku je prvi nogometni ili bilo koji sportski savez na svijetu koji je ponudio rješenje prevencije iznenadne srčane smrti analizom 294 gena. I druge su kolege radile na manjem broju gena, međutim, vjerojatno interdisciplinarnost i iskustvo, znanstvenici iz Kanade, Hrvatske, Amerike, iz Njemačke, puno na tome radimo, smo došli do ovih spoznanja kako bi imali što manje ovih scena. Molim dalje. Ovo je jedan od možda najtužniji dijapozitiv koji možete gledati. Ja sam ga stavio, pokazujem ga u Americi, molim vas, pogledajte ga. Kad ga vidite, onda vidite koji je problem i koja je realnost. Ovo su ljudi, vrhunski sportaši, košarkaši, nogometaši iz tenisa. Umrli su svi mlađi od 40 godina. Ako pogledate dva imena plava, onda ćete vidjeti da je tu naš Alen Pamić koji je umro 2013. godine od iznenadne srčane smrti sa svega 23 godine. Tu je i Petar Radoković koji je umro sa 29 godina 1966. godine. On je 1962. godine dao onaj gol u Santiago kad je reprezentacija pobjedila protiv Njemačke na World Cup. Dva hrvatska nogometaša. I moram vam dodati jednu tajnu. Kad smo radili ovaj projekt, ovaj dijapozitiv je uvijek bio blizu da nas posjeti naše odgovornosti. Radi se o vrhunskim svjetskim sportašima koji nisu doživjeli 40. godinu života zbog iznenadne srčane smrti. Lijepo molim dalje. Dvije najutjecajnije svjetske kardiološke organizacije koje vidite, American Heart Association i European Society of Cardiology, snažno podržavaju uvođenje preventivnih pregleda. Ja opet ponavljam, ovdje su naši vodeći kardiolozi s kojima i docentica Šikić, i docent Radeljić, i profesor Mirat, oni najbolje znaju koliko su, pored svih njihovih znanja i spoznaju u životu, koliko puta dođu do zida, gdje jednostavno bez određenih sofisticiranih stvari u kojima ja danas govorim ne možemo dalje ići. I naravno, Hrvatsko društvo za sportsku medicinu je dalo svoje preporuke koje uključuju osnovne preglede i oni
ističu da EKG značajno može promijeniti situaciju u korist sportaša, a ovi drugi pregledi o kojima ćemo govoriti, koji se tiču ergometrije, koji se tiču ovoga Holter EKG-a i niza drugih pretraga, oni su nadogradnja na standardne pretrage o kojima ću malo više kasnije reći. Lijepo molim dalje. Ako pogledate kako razmišlja Belgijsko udruženje kardiologa koji izdaje svoj časopis Actu Cardiologicu, oni su već među regularne obveze kardiologa uključili genetsko testiranje, to je pod B. Možemo dalje. I naravno, ono čega smo mi svjesni da iznimno intenzivna tjelesna aktivnost povećava mogućnost smrtnosti kod osoba sa rizikom. O tome ćemo malo kasnije, možemo dalje. I sad krećemo na naš model. Lijepo molim sljedeći depozit. Već dva puta do sada vodstvo Hrvatskog nogometnog saveza od 2019. godine je poslalo dopise svim liječnicima hrvatskih reprezentacija, prve i druge Hrvatske nogometne lige, Hrvatske nogometne ženske lige, gdje su se pozvali svi nadležni liječnici da se fokusiraju na sportaše koji imaju određeni rizik, da naprave preventivne preglede i da sve na testiranje o kojem danas govorim upute sportaše sa određenim rizikom kako bi utvrdili da li nose jednu od relevantnih mutacija koje mi analizira. Nevjerojatan podvig. Lijepo molim dalje. Prije par minuta ste čuli kolegicu Sofrenović iz Inviti iz San Francisco. Ovaj podatak koji je u suradnji napravljen je meni kao genetičar bio signifikantan. Vjerojatno ćete se vi iznenaditi kad čujete podatak da 7,2% testiranih na genetsko testiranje ima mutaciju koja je relevantna i povezana sa kardiovaskularnim rizikom ili rizikom povezanim sa nastankom karcinoma. Mi govorimo o 7,2% populacije. Lijepo molim dalje. S druge strane, genetika je vrlo egzaktna, jasna. Ono što naslijedite od oca i od mame, to imate. Epigenetika ili okoliš može promijeniti određene čimbenike i da nemamo mehanizma o kojem je govorio Nobelovac Paul Modrić, koji je nedavno bio naš gost, a to je mehanizam popravljanja DNA, jedan put mjesečno bi mi doživjeli karcinom ili neku drugu bolest. Bogu hvala, taj mehanizam funkcionira. Molim dalje. Hrvatsko društvo za humanu genetiku je dalo punu potporu ovom projektu. Molim dalje. Hrvatsko društvo za preciznu i personaliziranu medicinu je dalo punu potporu. Molim dalje. I naravno, kad se postavi pitanje koji su sportaši, koji su nogometaši na koji smo mi bili fokusirani iz rizičnih skupina, molim dalje, to su sportaši koji su imali osobnu anamnezu ili obiteljsku za kardiovaskularne bolesti, koji su imali nalaz nakon kliničkog pregleda, sportaši koji su imali ranije epizode određenih slabosti, pretjeranog umora koji nije u skladu i proporcionalan sa naporom, sportaši sa vrtoglavicom, nerazriješenim gubitkom svijesti, bolovima u prsima pri naporu. Molim dalje. Svi klubski liječnici kojima ja zahvaljujem su se odazvali i praktički je napravljen screening za gotovo sve igrače koji su imali bilo kakvu povezanost sa stanjima koja su mogla dovesti do iznenadne srčane smrti. A ovo što mi govorimo unutar medicinskog žargona, ovaj dio koji nas vaše zanima, to su poremećaj ionskih kanala srca, vrlo često su nasljedni, ovi najčešći produljeni QT interval, Brugada sindrom i tako dalje, ili strukturne promjene poput kardiomiopatija koje su iznimno glavni ili česti razlog smrti kod predisponirane populacije. Molim dalje. Jedan od ovih sindroma Brugade, vidite koliko to daleko otišlo kad je Hrvatski savez u koji smo uključeni za rijetke bolesti već je dao preporuke i procijenio koliki postotak ljudi unutar populacije može imati Brugadin sindrom koji vrlo često, a ovdje smo rekli da je zaslužen u 20% izdanih srčanih smrti bolesnika, je ozbiljan problem. Možemo dalje. Sad ćemo proći da samo vizualizirate koliki je iskorak napravljen ovom suradnjom. Dakle, ovo što vidite su stanja na lijevoj strani koja praktički opisuju bolesti koje su povezane sa izdanom srčanom smrti, a sa desne strane su geni, vrlo jasno i precizno determinirani njih 294 i za složiti ovaj panel je uzeto više od jednog desetljeća.
Znači, svaki ovaj gen koji vidite ima relevantnu mutaciju koja je povezana sa određenim stanjem koji može dovesti do iznenadne srčane smrti. Molim dalje. Kad pogledate tu, tu su stanja koja su povezana, ranije smo vidjeli aritmije, ovdje su kardiomiopatije, ovdje vidite ga Brugada sindrom, možemo dalje. I ovdje su sad opet neka stanja koja mogu biti tipična, koja dovoze do obiteljske hiperholesterinemije i niz ovih drugih stanja. 294 gena u jednom panelu. Možemo dalje. Ovdje su sad opet jedna atipična stanja koja mogu dovesti do aortopatija, pulmonarnih hipertenzija i sl. Prije 10 godina, da mi je neko prišao da je ovo moguće, a genetičar sam 30 godina, rekao bi da je to mašta i san. Dok nije došlo next generation sequencing i neke druge tehnologije. Ali to nam je odgovornost da napravimo iskorake koje do sada nisu viđeni. Molim dalje. Ovo je naš rad. I čini me sretnim što ovaj rad će puno, puno godina nakon današnjeg dana biti citiran. On dolazi iz Hrvatske. Neke od ovih kolega ste vidjeli, o nekima sam govorio, vidjeli ste Tanju, vidjeli ste profesora Brahmana, ali činjenica samo jedna. Da ovaj rad mi očekujemo da će napraviti jednu lavinu u promjeni dijagnostike i prevencije rizičnih skupina od iznenadne srčane smrti. Molim dalje. Svi analizirani u ovoj studiji koji su prošli, su prošli kroz detaljne pretrage. Ovdje se radi o obitelji jednog preminulog nogometaša. I to, ja ću vam pokazati genetsko stablo, ono je kompleksno, nema smisla, ali da vidite koliko je truda uloženo. Ovdje su rađeni pretrage biokemijske, kako su utvrdile vrijednosti dobrog, lošeg holesterola, triglicerida, kreatinkinaza i drugih stvari. Dole ispod imate, izračunate promjene u EKG-u. Lijepo molim sljedeći diapozitiv. Ovo je uzelo jako puno truda. Ovo što vidite, 1, 2, 3, 4, praktički 4 generacije. Ovo što vidite crveno su relevantni geni i promjene koje su povezane sa određenim stanjima koji mogu dovesti do iznenadne srčane smrti. Ono što je nama najveći teret u genetici, što dio ovih mutacija koje možete primijetiti još uvijek nisu proglašene relevantnih mutacijama, ali niko od njih ne zna. I nažalost učimo na našim greškama, učimo na iskustvu svakodnevno. Učimo nakon toga, nažalost, na obdukcijama, kako od pojedinih ljudi tražimo genetsku mutaciju kako bi mogli povezati, kako se ne bi iznenadna smrt dogodila nekim drugim ljudima. Ogroman, ogroman trud koji je napravljen i zahvaljujem svim kolegama jednom interdisciplinarnom radu genetičara, kardiologija iz 4 države. Ali članak ide iz Hrvatske i čini me neizmjerno ponosni na tu činjenicu. Lijepo molim sljedeći diapozitiv. Ošli smo korak toliko dalje, ja sam se čuo sa kolegama iz klinike Mayo, koji je jedan dodatan naš partner s kojim mi radimo svake 2 godine i skupu koji participiraju Nobelovci. Mi ćemo prikupiti rezultate dodatne do lipnja 22. godine. Na skupu Nobelovaca ćemo prezentirati ove rezultate. Jer koliko nas god zanimaju pohvale, toliko nas zanimaju kritike, kako ići dalje, u kojem smjeru ići dalje, kako bi bili još uspješniji. Lijepo molim sljedeći poziv. Ovim ja sam nastojao što kraće prikazati cijeli koncept. Neki ga već sada zovu, profesor Brahman ga već sada zove hrvatski model prevencije iznenadne srčane smrti, jer smo bacili zajedno sa kolegama iz Amerike ovaj novi jedan panel koji smo gradili sustav. I duboko vjerujem da ovo što proživljava Oršuš obitelj, obitelj Pamić i svi drugi, da ćemo koliko god to bude naše moći kao liječnicima nastojati prevenirati. I zato je velika odgovornost i ovim putem šaljem poruku da svima onima koji skrbe o hrvatskim sportašima, a koji putem medija prate ovo moje predavanje i vide koje su rizične skupine, da pravovremeno djeluju, jer pitanje sportskog rezultata, sam sam sportaš cijeli život, je iznimno važno. Ali još važnije od toga, zdravlje sportaša. Evo, hvala vam lijepo. Profesore, hvala vam lijepo. Možda najbolje da ostanete hoću. Na toj poziciji. Ako bilo tko od predstavnika medija ima dodatna pitanja nakon ovog prilično detaljnog izlaganja,
sad je pravi trenutak, a nakon toga za odgovore može biti dostupan i predsjednik Šuker. Dobar dan, Dražen Brajdić, novinar Večernjeg lista. Živo. Profesore, kako to sve implementirati u hrvatski zdravstveni sustav? Da tu privilegiju, jel, da bude testiran i ima i nekakav klinac na otoku Braču, Visu ili u nekom slavonskom selu. I da se tamo isto, naravno, na nekoj niže razrednoj utakmici isto to ne dogodi. Jel? Znači, među samim klincima, početnicima ili nogometašima amaterima. Hvala lijepo. Zaista jedno strateško pitanje o kojem mi razgovaramo. Danas će biti tema, ovdje su kolege iz Zdravstvene komisije Hrvatskog nogometnog saveza. Ja ću vam odgovoriti vrlo jednostavno. Mi sada imamo znanja, imamo tehnologiju. Ono što je 90. godina, kad sam ja krenuo u genetiku za sekvencioniranje jednog genoma, koštalo više od $1 milijuna, sad smo došli na razinu da analiza ovog cijelog modela će se spustiti vrlo brzo na oko $200. I sad mi recite, ko postoji u ovoj državi? HZZO, neki liječnik koji će se usuditi kod nekoga koji je iz rizične skupine da neće poslati testiranje? Ja toga ne znam. Postigli smo cijenu, postigli smo više manje koncept koji je vrlo jasno definiran i ja očekujem da u vremenskom periodu od narednih 3-4 mjeseca da će većina i drugih iz drugih sportova krenuti ovim putem. Ovaj test je već danas dostupan uz neke druge testove u specijalnoj bolnici Sveta Katarina koju radimo u partnerstvu sa Invitom i kolegama iz Amerike. I moram vam reći da čak ljudi samo inicijativno dolaze koji nisu sportaši, ali koji imaju obiteljsku predispoziciju za nastanak iznenadne srčane smrti. Hvala lijepo. Dobar dan, profesor Primorac, Zdenko Pađen. Naš je doživljaj da zadnjih 20 godina najviše umiru u momčanskim sportovima, u nogometu i u košarci. A moje pitanje, kako se to ne dešava u dva sporta gdje je dokazano korištenje najveće nedopuštenih sredstava, a to je profesionalni biciklizam, Tour de France i nordijsko trčanje, skijaško, gdje, kao što znate, godinama su enormne količine dopinga. Evo. Hvala vam lijepo. Ako budete htjeli ovoga detaljnije i dublje, ovdje su naša tri vrhunska kardiologa, ja ću vam reći sa mog aspekta kako ja na to gledam. Dakle, ako osoba ima predispoziciju unutar rizične skupine, a daleko je veća ta skupina unutar ovoga masovnih ili kolektivnih sportova, onda će ona kao takva biti puno više eksponirana ako gledate čisto statistički. Ovdje radimo pojedinačnim sportovima. Ali ako taka osoba prema literaturi ima jedno od ovih stanja ili povezanu mutaciju, ona definitivno ulazi u visoki rizik i ona je kandidat za iznenadnu srčanu smrt. Ako koriste uz to nedozvoljena sredstva koja vi spominjete i slično, a ona je zdrava osoba, organizam uvijek ima određenu toleranciju. Ako ima predispoziciju, ta je tolerancija puno, puno manja. I to je ono što smo mi viđali. Ali isto tako, kad sam razgovarao sa američkim kardiolozima, oni su mi rekli da vrlo često u svjetla pozornice dolaze samo najveća imena sportaša, da oni svjedoče velikom broju ljudi koji prolaze potpuno skriveno ili nisu velika imena i umiru od iznenadne srčane smrti. Ja ne znam koliki je postotak takih među ovim koje ste vi spomenuli. Hvala lijepo, Boris. Boris Jovičić, RTL Televizija. Jesu li adekvatni onda ovi liječnički pregledi koje danas prolaze nogometaši u prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj nogometnoj ligi? Za koliko smatrate da će se primjenom ovog modela smanjiti postotak smrtnosti? Pa ovo što je rečeno i što i sve kardiološka društva u svijetu kažu, da definitivno prevencija se čini sa detaljnim kardiološkim pregledom i ona je uvjet bez kojeg se ne može. Znači, uključujući EKG, iako je potrebno, dalje nadogradnja svih kardioloških pretraga, tu može biti holter, može biti holter EKG-a, holter tlaka, može biti ergometrija i sl. Ali bez kardiološkog pregleda i bez kardiologa mi milimetra ne možemo napraviti. I ovo je nadogradnje na to. Što se tiče vremena, sada imamo sustav koji već sutra, ako neko poželi, može doći i napraviti ga po uvjetima koji su tržišni, a po uvjetima za koje se ja zalažem, gdje će svaka osoba, to se radi doslovno od mjesecima,
To se doslovno radi u mjesecima, jer opet ponavljam, kad vi pogledate sustav financiranja zdravstva, onda vi nemate bolju prevenciju i redukciju troškova liječenja od toga da vi pravovremeno znate ko će razviti karcinom, jel tako, unutar jedne obitelji, ko će ići prema iznenadnoj srčanoj smrti i u konačnici kolika je cijena zdravlja ili smrti, po meni je nema. I ja mislim da više uopće i vrlo brzo neće biti pitanje opcija da li u tom smjeru idemo, nego definitivno u tom smjeru idemo. Lijepo molim. Ima li još pitanja za profesora Primorca? Ako ne, zahvaljujem još jednom od srca. Hvala lijepo. Predsjedniče. Aha, fotografije, da, počnemo. Ako možemo sada, ako ima pitanja za predsjednika Šukera. Ako ne, onda Boris, bi mogli zajedničku fotografiju napraviti, pa bi možda bilo zgodno. Evo, Boris Jovičić, RTL. Sam imate impresivnu nogometnu karijeru. Prošli ste sigurno puno liječničkih pregleda. Kako bi onda se sada obratili ovim svim igračima koji se možda ne razumiju toliko u medicinu ili nemaju toliki pristup da se prepoznaju, recimo, da su možda u ugroženoj skupini? Pa ono što imamo da prate svoje liječnike, da taj liječnički pregled je prvo, a drugo, da pričaju s korist svoje obitelji, da razgovaraju, vidjeli ste od kolesterola, da ne ulazim ja u naučnu fantastiku za nas nogometaše, ali želim reći da prate. Imamo liječnike, svi klubovi imaju svoje liječnike, poslali smo dopise svim klubovima i mislim da je ovo na dobrobit svih nas. A na kraju roditelji, normalno da je dijete do 16-18 godina, da više prati i da se pazi na to. Kad sam bio i sam klinac u Osijeku, pa vidjelo se na nekim trenizima kad imaš jako teški trening, da je normalno držanje ruku na onaj prvi signal koji može igrač da stavi, a to danas vidimo i u prvoligaškim utakmicama, na svjetskom prvenstvu, da neki igrači imaju da drže ruke na bokovima. To za nekog trenera ili za nekog selektora nije problem, za nekoga je. Tako da od 100 ljudi 100 čudi, mislim da liječnici i pregledi najvažniji na svijetu, a ovo ćemo još normalno informirati i FIFA, UEFA i nadam se i zahvalio bi se svima. Dragane, thank you. Evo, hvala lijepa, to je lijepa poruka za kraj. Zamolio bih sve liječnike iz medicinske komisije i liječnika koji su sudjelovali u izradi ovog rada da nam se priključe ovdje za zajedničku fotografiju. Kolege iz medija, svi kojima je to zanimljivo, imam pisane primjerke, malo više detaljnih informacija o samom radu